Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji našega kanala, dobrodošli u još jedan video o našoj duhovnosti, našoj karizmi. Vjerujem da će vam se svidjeti ova naša današnja tema. Ostanite s nama i pogledajte ovaj video. Dragi prijatelji, danas ćemo razmišljati o značenju naše duhovnosti, krvi Kristove općenito i o nekim stvarima, nekim utjecajima svetog Gašpara i nekim njegovim smjernicama. I naš evo sveti Gašpar, kako znamo, proglašen je apostolom predragocjene krvi, ali to ne bez razloga. On je ipak imao veliku ulogu u širenju ove duhovnosti. Malo ćemo gledati koji je objekt ove duhovnosti, koja je svrha i o njezinim nekim takozvanim dokazima za evo štovanje ili čašćenje. Ali prvo krenemo od našeg utemeljitelja, svetog Gašpara. Kada sveti Gašpar piše o ovoj pobožnosti, pobožnosti krvi Kristove, on koristi vrlo zanimljive pojmove, vrlo značajne pojmove, koje nam već mogu puno toga reći zapravo o ovoj duhovnosti. A to su pojmovi da je ova duhovnost vrlo učinkovita, najzdravija, najvažnija, najnježnija, najveća pobožnost ili dogmatska pobožnost i tako dalje. Dakle, ovih par riječi već puno govore o onome što sveti Gašpar misli i o našoj duhovnosti, našoj pobožnosti. I znamo da je sveti Gašpar u svom apostolatu tijekom pučkih misija bio potaknut pokazivati blagu ove pobožnosti. Dakle, u pučkim misijama koje je vodio po župama često je govorio o važnosti pobožnosti krvi Kristove i o značenju cijene našeg otkupljenja, to jest krvi Kristove. Želio je vjernicama objasniti zašto je između svih ostalih pobožnosti koje postoje ova zapravo najljepša ili najizvrsnija. I onda bi evo potvrdio tu utemeljenost ove pobožnosti i, ajmo reći, veličanstvenost pobožnosti, on daje razne razloge i razne smjernice. Razni razlozi su bili to da je sama crkva koristila ovu pobožnost već od davnina, a i smjernice davao zapravo one koje su već mnogi drugi sveci ili crkveni oci, crkveni naučitelji davali nama ljudima, nama vjernicima, cijeloj crkvi. Objekt ove pobožnosti, dakle, ono što se časti je sama krv, kako i kaže sam naslov, sama krv Kristova. Krv Kristova je neprocjenjiv dar. Ona je neprocjenjiv dar za naše otkupljenje, dar samoga Boga za nas. I to je najveći znak Bože ljubavi prema nama. Ta krv je za Gašpara znak Krista otkupitelja. Kada on spominje krv, zapravo on govori o toj osobi, to jest o Isusu Kristu koji nas otkupio. I znamo da evo, sam Sin Boži došao je utjeloviti se u našu povijest, došao postati čovjekom, ali ne samo postati čovjekom i zavladati nekako svijetom, kako su to očekivali mnogi onog vremena, nego došao dati svoj život, tu svoju krv, za naše spasenje, za našu slobodu, naše otkupljenje. Evo, krv Krista, vidimo već u ovim početcima objašnjenja, ima duboko značenje i, ajmo reći, vrlo je snažna duhovnost za cijelu našu vjeru, cijelo kršćanstvo, naravno, i cijelo čovječanstvo. I kaže sam sveti Gašpar da je u ovoj pobožnosti zapravo sažeta sva naša vjera, ajmo reći sva naša dogma, dogmatska vjera. Sveti Gašpar bio je uvjeren da je pobožnost na čast predragocjene krvi zapravo jedno sidro spasa koje je darovano od Boga crkvi. Dakle, Bog je darovao samog sebe, svoju krv, svoga Sina, da bi se crkva, odnosno ljudi, mogli na neki način spasiti. Koja je svrha ove pobožnosti? Svrha je, to jest ima tri dijela ova svrha, kako sam Gašpar to naglašava. Prva svrha je da se proslavlja otkupitelj, dakle sam Isus. Druga svrha je da se proslavlja Boga, a treća da se proslavlja duša. Dakle, kad častimo, kada koristimo, vam reći, molitve krvi Kristove, molimo se, mi zapravo slavimo tog otkupitelja našega, Isusa, slavimo Boga i na neki način ova pobožnost nas uvodi u tu proslavu, u tu slavu zapravo presvetoga trojstva. Evo u tome je nekako i veličanstvenost ove pobožnosti. I što to svetac još piše o ovoj pobožnosti? Kaže ovako naš sveti Gašpar: iz ove pobožnosti dolazi oživljavanje onog dobra
koje je u nama pri svetom krštenju proizvela božanska krv. Od nje dolazi posebno poštovanje prema svim sakramentima, a posebno prema sakramentu pokore. Ako svoj pogled vjere usmjerimo na gozbu ljubavi, žrtvu oltara, koliko nas vjera podsjeća na ona najvažnija od tajstva otkupljenja, ona najnježnija od tajstva otkupljenja. Dakle, o tim riječima Gašpar naglašava ljepotu, izvrsnost i važnost ove pobožnosti. Ovako sveti Gašpar nadalje ističe o našoj duhovnosti. Pobožnost ova je dogmatska, kaže Gašpar, osnovna, ne može se ne poznavati utemeljenosti koje ima. Da ne govorimo o svemu onome što bi se još moglo govoriti o svećeništvu, o sakramentima, a vjera nas potiče da uzviknemo: otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom i učinio si nas kraljevstvom i svećenicima Bogu našemu. I nadalje kaže Gašpar, ova pobožnost kao i njezina praktična djela, ona oživljavaju vjeru u njezinoj nutrini, u njezinom proslavljanju. Evo vidimo na lijep način u rečenici 2-3 Gašpar objašnjava i prikazuje važnost ili izvrsnost ove pobožnosti. Nadalje, izvrsnost ove pobožnosti dolazi i usporedbi sa ostalim pobožnostima. Pa evo vidjet ćemo šta i dalje ističe naš utemeljitelj o svemu tome. Ovako naš utemeljitelj govori kad uspoređuje ovu pobožnost s drugim pobožnostima. Druge pobožnosti su poput sredstava koje samo razvijaju katoličku pobožnost, kaže on. No ova im je svima temelj, govori o pobožnosti krvi Kristove. Ona ima svima temelj, podrška i bit. Evo vidimo da Gašpar nekako uzvisuje ovu našu pobožnost iznad drugih pobožnosti. Kaže dalje, druge pobožnosti započete u različitim vremenima u crkvi prikazuju početna razdoblja uvijek sveta, hvale vrijedna, no ova je toliko stara da započinje još od trenutka kada je Adam sagriješio. Vidimo da stvarno evo Gašpar poznaje ovu pobožnost, poznaje dobro teme Svetog pisma i nastavlja dalje. I zato je bio Adam sam, kada je sagriješio, nakon njega je bio pozvan Isus, takozvani zaklanje jaganjac od postanka svijeta. Evo, ovu pobožnost on zapravo istražuje kroz Svetog pisma, još u početima Svetog pisma i naravno znamo kako svjedoče njegova braća. On je dobro poznavao Svetog pismo i u Svetom pismu pronalazio utemeljenosti za ovu pobožnost. Treća stvar koju ističemo jesu dokazi za ovu pobožnost. Prvi dokaz je sama objava, to je Sveto pismo, kako smo malo prije rekli, bilo u Starom, bilo u Novom Zavjetu. U cijelom Svetom pismu govori se o krvi, to jest o krvi Kristove. Ima dakle puno tekstova, puno simbola, puno slika što se tiču ove pobožnosti i ove, možemo reći, teme. Druga stvar jesu sami teolozi koji su također razumijevali važnost i vrijednost pobožnosti krvi Kristove. Teolozi, naravno, u smislu, evo, crkveni oci i crkveno učiteljstvo. Piše ovako sam sveti Gašpar, poznavajući crkvene oce i crkveno učiteljstvo, onima koji su komentirali ovu pobožnost. Kaže, sveti Toma kaže, Kristova krv ključ je raja. Evo, vrlo jednostavna rečenica, a zapravo puno govori. Nadalje Gašpar kaže, sveti Ivan Zlatousti kaže, Kristova krv spas je duša. Evo također isto važnost i značajnost ove pobožnosti. Krv Kristova je spasenje naših duša. I kaže da trećeg sveca crkvenog naučitelja, sveti Ambrozije, kaže ovako, Kristova krv je dobro zlato. Treći dokaz za našu pobožnost je upravo u crkvenom učiteljstvu. Crkveno učiteljstvo koje promiče liturgijsko štovanje božanske krvi, to jest pobožnosti krvi Kristove, darujući u crkvi slavljenje, na primjer, časoslova na čas krvi Kristove ili vlastitu misu na čas krvi Kristove, te mnogim oprostima koji se događaju po molitvama krvi Kristove ili u određeno doba godine. A i četvrto, na kraju, su dokazi sami vjernici
a na prvom mjestu zapravo sveci koji su, ajmo reći, isprobali korisnost ove pobožnosti, bilo za sebe, bilo za posvećenje duša, bilo da zaustave neko zlo u društvu u kojem su živjeli. Evo vidimo ovih par takozvanih dokaza, mogu nam također pomoći da ustrajemo ove pobožnosti i da na neki način još više častimo krv Kristovu, ovu cijenu našeg otkupljenja. Ono što je bitno znati, Gašpar je u ono vrijeme zapravo branio ovu pobožnost i štovanje krvi Kristove, ali od toga koji je bio branitelj, on je postao podupiratelj, on je postao zapravo na neki način širitelj ove pobožnosti. I ovako Gašpar piše samom papi Leonu XII. Koji živi u njegovo vrijeme. Povezanost u temeljima, maksimalna suglasnost dobrovremena, slava otkupitelja, sramota koju dobiva demon traži da vaša svetost, odnosno papa, umjesto da se zabrani ova pobožnost ili ukloni ovakav časni naziv, on trebao bi da dopusti da se ova pobožnost uzvisi, te da se u cijelom svijetu, katoličkom svijetu, svećenim dekretom proširi vlastita misa i časoslov na čast cijene našeg otkupljenja. I upravo to vidimo da se ostvarilo, ali nažalost tek nakon njegova života. I tako, drage brate i sestro, neka se po ovom videu, ali i u našem životu, uvijek širi i proslavlja ova snažna i ova sveta pobožnost. Neka je svima blagoslovljena krv Kristova.